Dobro večer svima. Evo, koju minuticu smo kasnije počeli, imali smo nekih tehničkih problema, ali evo, nadam se da smo sve riješili i da me svi vidite i da ćete uživati u ovoj kratkoj radionici i predavanju. Radionica će biti o izradi biljnih mlijeka koje možete napraviti sami kod kuće, vrlo jednostavno i bez puno nekakvih sastojaka. Egzotičnih, znači sve što imate kod kuće, najčešće bez nekih sastojaka koje ćete morati ići uopće u dućan. Ja za početak ću se predstaviti. Ja sam Nikolina Plenar-Jeličić, dugogodišnja veganka i aktivistica za prava životinja. I već dugo godina držim i veganske radionice kuhanja, najčešće na ZGVG. Nažalost, evo, prošle godine da zbog cijele ove situacije s koronom nismo imali, pa mi jako fali zapravo taj trenutak u godini. Pa evo sad ovako nadoknađujem ovim online mini radionicama. Hvala vam što ste došli, što ste s nama. Ovo neće trajati predugo, ali nadam se da će vam biti zanimljivo. Dakle, danas ćemo raditi tri biljna mlijeka, dakle alternativu životinskom, najčešće kravljem mlijeku. I to najavljena su bila lješnjakovo, bademovo i zobeno. Međutim, ja sam se naknadno sjetila da je zapravo lješnjakovo i bademovo vrlo slično, pa sam umjesto bademovog naumila napraviti kokosovo mlijeko. I to će vam isto biti odlična ideja, znači kad trebate možda za neke kolače kokosovo mlijeko, možete ga napraviti stvarno za čas sami. Za domaće mlijeko vam svakako treba blender, to je osnovni sastojak, bez toga neće ići. Ali to ne treba biti neki skupi blender tipa Vitamix ili tako neki koji košta jako puno novaca, nego evo ovaj moj Philips stvarno jako dobro radi to sve. Bitno vam je samo da je minimalno 600 do 700 vata snaga, znači s takvom snagom on može to sve napraviti. Evo, prvo ću napraviti jedan kratki uvod zapravo o mlijeku kao takvom. Što je zapravo mlijeko? Svi znamo da je mlijeko hrana za sisavce, dakle majčina hrana za sisavce, za njeno dijete. I zapravo je vrlo neobično da čovjek uopće pije mlijeko u odrasloj dobi, to ne radi nijedan sisavac u prirodi, jer nakon što sisavac krene na normalnu svoju hranu, svoje vrste kojim se hrani, mlijeko mu više ne treba. Čak što više, njegov organizam više ne može pribaviti mliječni šećer i to je potpuno neprirodna hrana za odrasle jedinke sisavaca. I kao što znamo, čovjek je također sisavac, ali on evo ne samo da pije mlijeko i mliječne proizvode u odrasloj dobi, nego što više pije mlijeko druge vrste, što je također vrlo, vrlo neobično i ne susreće se uopće u prirodi. I to vrste koja je pa 10 puta, možda ne baš 10, malo manje puta teža od njega. Dakle, kravlje mlijeko je hrana za tele koje mora dostići jako veliku kilažu u kratkom roku. Dakle, to je potpuno neprimjerena hrana za čovjeka. Čovjek ne može probaviti mlijeko, ono mu se taloži u crijevima, u probavnom sustavu i uzrokuje čitav niz zdravstvenih problema i poremećaja. O tome ću nešto malo reći kasnije. Ali evo, koliko god to bilo neprirodno i zapravo nepotrebno. Mi smo svi, dakle kao ljudi, smo nekako navikli na mlijeko, na mliječne proizvode. Jako nam je teško zamisliti život bez mlijeka i mliječnih proizvoda. Od svakodnevnih stvari počnemo od kave s mlijekom, koju vrlo često pijemo naravno na dnevnoj bazi, čak i više puta dnevno, pa do raznih slastica, do namaza, sireva. Dakle, mlijeko je zapravo mliječni proizvod svuda oko nas. Dakle, rekla sam da mlijeko kao tako, kravlje mlijeko, dakle to je najčešće životinsko mlijeko koje se konzumira. Kravlje mlijeko uopće nije primjereno za ljude, a zašto ga u tolikoj mjeri konzumiramo? Najviše zbog marketinga mliječne industrije.
Dakle, mliječna industrija je jedna od najjačih industrija prehrambenih na svijetu. Ima užasno jak lobby koji je jači čak od nekih, ajmo reći, država. Znači, to znamo da ipak financije pokreću svijet i profit, a to je ipak najveća moć koja ima profit i lovu, taj ima i moć. Dakle, taj marketing zapravo koji nas uvjerava da nam je mlijeko ne samo potrebno, nego neophodno potrebno, kako, dakle, iz mlijeka dobivamo kalcij, iz mlijeka dobivamo bjelančevine, bez kalcija propadaju naše kosti i tako dalje. Međutim, istina je, nažalost, ne samo daleko od toga, nego dijametralno suprotna. Dakle, kalcij iz mlijeka ne možemo iskoristiti zbog drugih minerala koji se tu zapravo pobijaju i taj kalcij iz mlijeka ne samo da ne čuva naše kosti i zube, nego i što više uništava. I rađene su brojne studije da porastom konzumacije mliječnih proizvoda zapravo raste broj osteoporoze, što je na prvu bismo rekli potpuno nelogično i potpuno je oksimoron, ali evo, stvarno je tako. Međutim, naravno da mliječna industrija i njen lobby i njen marketing ne dozvoljava da to izađe van. Osim toga, u mliječnoj industriji, u reklamama, nam se serviraju prekrasne slike krava koje slobodno pasu na šumskim proplancima, odnosno livadama, Alpa itd. Slobodne, lijepe, uhranjene, zdrave, sretne, smiješe se ove nacrtane krave na raznim mliječnim proizvodima, se sretno smješkaju, a istina je, nažalost, potpuno suprotna. Život krava u mliječnoj industriji je grozan. Mliječna industrija je čak u mnogo čemu okrutnija od mesne, što mnogi ljudi, vrlo često koji su vegetarijanci, dakle konzumiraju još uvijek mliječne proizvode, nisu toga svjesni zapravo, jer nekako misle, pa ok, u mliječnoj industriji se krave, odnosno životinje, ne ubijaju, nego im se samo uzima to mlijeko, pa to nije toliko strašno kao mesna industrija. Međutim, nažalost, još je strašnije, jer krave u mliječnoj industriji žive u vrlo malim prostorima gdje se nikad zapravo ne pomaknu iz svojih boksova. Izložene su ogromnoj količini hormona kako bi proizvodile ogromne količine mlijeka. Svake godine ih se umjetno oplođuje, što nije samo invazivno za njihovo tijelo, nego čak i za bikove, kojima se na vrlo ružan, umjetan način zapravo izaziva i erekcija i ejakulacija i zapravo uzima im se to sjeme za inseminaciju. Krave se umjetno oplođuju, praktički možemo reći siluju, iz godine u godinu i telad im se otima odmah po rođenju kako ne bi pila to mlijeko koje se zapravo sve čuva za ljude, a telad onda piju nekakve pripravke tek toliko da evo, ostanu na životu. I onda opet sudbina te teladi, ako su muška, ako su muški telići, oni vrlo rano zapravo postaju teletina, jer znamo da što je životinja mlađa, to je meso njeno cjenjenije. Dakle, oni već nakon nekoliko mjeseci života idu u klaonicu. A ženska telad nasljeđuje tužnu sudbinu svojih majki, postaju krave za proizvodnju mlijeka, možemo reći tvornice za proizvodnju mlijeka, koje se mučki iskorištavaju do krajnjih granica i to nekakva prosječna dob krave, životna dob krave u mliječnoj industriji je oko 5 godina, što je grozomorno kada znamo da je prosječni životni vijek krave u prirodi, dakle, prirodni vijek krave oko 20 godina. I nakon 5 godina, kad ona više nije u stanju jednostavno ni čak u sve te hormone i sve poticaje umjetne proizvoditi potrebnu količinu mlijeka, ona također završava u klaonici i postaje meso ili nekakav mesni nusproizvod. No dobro, sad da vas previše ne rastužim odmah na početku. Dakle, rekli smo da smo navikli eto, na to mlijeko i mliječne proizvode i sad šta tu učiniti ako ne želimo sudjelovati, a nadam se da nitko ne želi sudjelovati svjesno u tim užasima mliječne industrije i zapravo
kupnju mliječnih proizvoda poticati cijeli taj sustav, onda možemo se okrenuti alternativama, veganskim alternativama mliječnih proizvoda, kojih sva sreća danas na tržištu ima sve više, sve su dostupniji, sve su jeftiniji, što isto nije nebitno, jer su samo do prije par godina te cijene stvarno bile puno veće. I imamo stvarno cijelu paletu svih proizvoda koje postoje u mliječnoj varijanti, od kravljeg mlijeka, postoje sada već i u veganskoj varijanti, od dakle raznih vrsta mlijeka, biljnih, zobenog, bademovog, lješnjakovog, rižinog, kokosovog, od indijskih orašića čak, od sezama čak također postoji. Dakle, uz mlijeka imamo i vrhnja, vrhnja za kuhanje, kisela vrhnja, imamo šlag, imamo sladoled, imamo sireve. Mnogim ljudima je jako teško, meni isto pri prelasku recimo na veganstvo, najteže se bilo maknuti od sira. Dakle, postoje sad čak i veganski sirevi, čak i više vrsta, imamo vegansku mozzarelu, čedar, parmezan, dakle sve što imamo u kraljevoj varijanti imamo i u veganskoj, jogurti također. Dakle, sve sada možemo nabaviti u veganskoj varijanti bez patnje i bez cijelog tog mučenja zapravo životinja. Koje su prednosti opet domaćih mlijeka? Znači, domaće biljno mlijeko se vrlo lako priprema. Evo, rekao sam, potrebno je doslovno samo blender i ti jednostavni sastojci. Jeftino je, dakle opet jeftinije nego išto što možete naći na tržištu. I naravno još jedan aspekt koji je vrlo bitan. Ekološko je, dakle nema ambalaže. Ne proizvodite još smeća, dakle sve je bez ambalaže. Potrošite ga u par dana i to je to. Evo, ja bih sad krenula recimo sa zobenim mlijekom. Ovo su obične zobene pahuljice koje možete kupiti u bilo kojem dućanu, dakle vrlo jeftine, dostupne. Ja sam ih namočila, obično volim namočiti te sastojke za mlijeko, zato što se onda bolje zblendaju i to nekako bude sve kremastije. Ovdje sam namočila također lješnjake, da vas ne začudi što su ovako crni, to su preprženi lješnjaci, koje ja ih inače orašaste plodove sve volim malo prepržiti, jer tako puste aromu i puno su mi zapravo ukusni. Zajedno s njima sam namočila i datulje, tako da će ovo mlijeko odmah u startu biti, evo vidite, tu su komadi datulja očišćenih, ovo mlijeko će odmah u startu biti zaslađeno, dakle lagano zaslađeno. Evo, počet ćemo sa zobenim. Dakle, ovo su manje količine, otprilike na litru vode vam ide jedna šalica zobenih pahuljica ili jedna šalica, evo ovdje je kokosovo brašno, dakle ne baš ono brašno mljeveno, nego ove kokosove kao mrvice. I jedna šalica lješnjaka. Ali evo, počet ćemo sa zobenim pahuljicama. Znači, ubacimo ih u blender. Ja uvijek dodam prstohvat soli u sva mlijeka, jer vam sol, onako da ne bude bljutavo, ono, malo vam da taj neki okus. I tu ćemo sad još dodati naravno vode, ovdje je bila voda samo za namakanje. Evo, ja ću sad dodati pa otprilike evo se oko 6-7 deci vode, jer sam stavila malo manje zobenih pahuljica. I sad, dakle, možete tu još dodati neki zaslađivač. Evo, ja imam, na primjer, rižin sirup. Možete i šećer, naravno, ako koristite šećer običan. Možete agavin sirup, javorov sirup, bilo koji neki, možda brezin šećer ili već nešto što koristite, ako želite da vam je mlijeko odmah slatko. Naravno, to nije neophodno. Zapravo ne, u ovo neću ništa stavljati slatko, reći ću vam poslije zašto. Evo ga, to je to.
stvorili smo jednu pljenušavu masu. I sad ako nešto odmah radite s tim mlijekom, čak nije neophodno ni da ga procijedite. Međutim, ako ćete ga koristiti kroz nekoliko dana za razne stvari, onda ga je dobro procijediti jer se ovako puno brže pokvari čak i u frižideru. Evo, to sam isto isprobala pa imam iskustva s tim. Mlijeko možete procijediti kroz cjedilo, ako imate neko gušće cjedilo. Evo, ovo je recimo relativno gusto. Ili kroz dvostruki sloj obične sterilne gaze. Ili čak kroz malo onako rijeđu punicu krvi. Evo, ovo ću malo ovako miješati da se bolje, evo vidite kako dole to fino curi, kako ovo možemo nazvati mužnja zobi, na primjer. Evo, nadam se da se opet vidimo. Nešto se dogodilo. Evo ga. Dakle, ovdje smo sad dobili mlijeko. Zobino mlijeko vam inače odlično kada kuhate recimo nekakve kreme ili tako neke stvari, jer je zob samo po sebi, kao što vjerojatno znate, zobene pahuljice se kad se namoče pretvaraju onako kao u sluz. I ono vam je odlično za zgušnjavanje. Dakle, kad trebate skuhati nešto gusto, za to vam je zobino mlijeko najbolje. Vidite kako se onako kao da se razvlači, već se pretvara polako u sluz. A ovaj ostatak, naravno, isto nemojte baciti jer to nam je zapravo zob. Gusti dio zobi. Ovo možete iskoristiti. Sad opet, recimo, ako radite nekakav umak, stavite žlicu ovoga, to će vam odlično zgusnuti umak. Možete iskoristiti sad ovo, zato evo nisam šećerila. Možete iskoristiti za, na primjer, neke popečke, povrtne. Dakle, kad radite neke popečke, ako stavite ovo, to će vam fino povezati smjesu, zalijepiti sve te sastojke da vam se ne raspadaju. Evo, recimo, za to možete iskoristiti ovu zobu. Evo, ja ću se to prasiti ovdje. A ovdje imamo mlijeko. Ok, to nam je to. Evo, malo ću samo isprati blender. I moramo dalje. Evo, sljedeće, na primjer, može biti lješnjakovo mlijeko. Lješnjakovo mlijeko, pošto su ovi prženi lješnjaci, će biti jako fino i unutra su veći datulje. Dakle, njega ćemo odmah napraviti u slatkoj varijanti. Ovu vodu od namakanja naravno isto možete iskoristiti. Dodat ćemo malo rižinog sirupa. Ove dodatke možete naravno dodavati i kasnije, kad procijedite mlijeko, ali ja nekako volim odmah u blenderu, tako da mi se to dobro izmiješa. Mlijeko možete lagano i začiniti. Evo, ja ću staviti kardamom, malo kardamoma. I mrvicu vanilije. Tako da imam mlijeko od vanilije. S okusom vanilije. Thank you.
trešnjake sam malo, sam malo duže blendala jer su oni ipak tvrđi, a bile su i datelje unutra pa da, da nam se to sve fino. Ovo mlijeko kao što vidite nije bijelo, tu bi čak još moglo malo više vode. Nije bijelo zato što su M lješnjaci bili tamni, M su bile unutra i datulje, ali to ništa ne smeta okusu. Možemo procijediti. Jako fino miriši. Žao mi je što ne možete to osjetiti ovako preko videa. Morat ćete mi vjerovati na riječ. Evo, ja ću usput dok ovo sad cijedim ispričati još nešto o mlijeku. Još nekoliko zapravo loših, problematičnih, ajmo reći, aspekata kravljeg mlijeka. Dakle, osim ovog etičkog koji je meni osobno, a i većini vegana, naravno primarno i najgore. Mlijeko je vrlo loše za vaše zdravlje, to sam također spomenula ukratko malo prije ovo, po pitanju kalcija. Ali nije čak samo ni to. Prostite, nisam mogla odoliti. Ovo mi više kao čokolada s lješnicima, ali bez čokolade. Dakle, osim što uništava vaše kosti i vaše zube i što se lijepi za vaš probavni sustav, za crijeva, pa onda samim time otežava probavu svih nutrijenata zdravih koje unesete u, u svoje tijelo, zato što jednostavno resice, crijevne resice ne mogu apsorbirati te nutrijente jer su oblijepljene sluzi iz mlijeka. Mlijeko stvara sluzi u vašim dišnim putevima i svaki zapravo osviješten i pametan doktor će vam reći ako imate česte bronhitise, česte upale grla, upale sinusa pogotovo, znači te nekakva začepljenja, da obavezno prestanete s konzumacijom mliječnih proizvoda jer mlijeko proizvodi ogromne količine sluzi u organizmu. Osim toga, mlijeko, kao što sam rekla, služi za prehranu telića koji moraju jako brzo narasti u prilično velike životinje. I ono je jako masno. Dakle, kravlje mlijeko je užasno masno. Znamo da današnje, dakle, najčešće bolesti današnjeg zapadnog svijeta su one koje su uzrokovane prevelikom konzumacijom životinjskih proizvoda. Dakle, od dijabetesa, direktno vezano za masnoću, začepljenje krvnih žila, kardiovaskularne bolesti, razne druge, na primjer, moždani udari također, znači koji su uzrokovani zapravo začepljenjem krvnih žila, pucanjem krvnih žila u mozgu. Alergije također, znači mliječni proizvodi su jako veliki, potiču jako alergije, pogotovo opet ove koje su vezane uz dišne puteve. I evo, ja osobno sam se uvjerila, dakle kada sam prije 9 godina prestala konzumirati mliječne proizvode, da su mi se stvarno alergije jako, jako smanjile. Prije nisam mogla živjeti bez ventolina, dakle to je već bila i alergijska astma. I pogotovo ovaj jesenski dio, dakle ambroziju, nisam mogla preživjeti bez tone tableta na dnevnoj bazi. Od kad sam prestala konzumirati mliječne proizvode, to se stvarno vrlo, vrlo smanjilo i sada je to sve prihodan. Osjetim malo, ali to je stvarno zanemarivo, bez tableta, bez ikakvih medikamenata. Možda popijem 1 do 2 tablete u cijeloj sezoni. Tako da evo, to je isto
dakle, probava, sluz, masnoće. A još jedna stvar, isto što sam spomenula, dakle, da bi te krave davale što više mlijeka, one se podvrgavaju jako velikoj količini hormona, ženskih naravno hormona, da bi proizvodile što više tog mlijeka, i ti hormoni svi ostaju u mlijeku. Kao i antibiotici. Životinje žive u takvim uvjetima da jednostavno, da bi uopće ostale koliko toliko zdrave, redovno kroz hranu dobivaju ogromne količine antibiotika. Ti antibiotici također ostaju naravno u mlijeku, u svim proizvodima. I onda nam u organizmu zapravo stvaraju rezistentnost, i nakon nekog vremena, kada smo stvarno bolesni, kada trebamo popiti antibiotik da bismo uništili neke bakterije u organizmu, ti antibiotici jednostavno ne djeluju, jer je naš organizam već prezasićen antibioticima koje je dobio tim nekim, ajmo reći, zaobilaznim putem. Evo, toliko o zdravstvenom aspektu. Ja ću ovo mlijeko sad staviti grijati, od njega ću napraviti puding. Ovdje imam puding od vanilije. Ovako, u rinfuziju, jer ja to kupim u velikim količinama. Ok, evo, dok nam ovo mlijeko ne zakipi, ja ću pomusti i kokos na kraju, kao što sam obećala. Evo, idem samo ovo malo isprati. Kokos nisam namočila jer on se vrlo lako zapravo zblenda. Tako da ću njega staviti direktno. I evo opet nekih, recimo, 6-7 deci vode. Opet mrvica soli, dakle, doslovno par zrna. I evo, tu ću isto staviti malo riženog sirupa. Kokosu ne treba puno jer je on sam po sebi isto sladak i aromatičan. Odlično miriše.
Evo, ovo ću sada procijediti. Aha, nisam rekla što možete s ovim ostatkom lješnjaka. S tim ćemo napraviti sad jedne kuglice na kraju. Dakle, lješnjak, ostatak ovog kokosa. Dodat ćemo malo kokosovog ulja. I još eventualno možda zobane pahuljice ili nešto da nam to još malo zgusne ako bude trebalo. Evo, ovo ću procijediti kroz krpu, čisto da vidite i taj postupak. Znači, možete koristiti gazu, samo je stavite na dvostruko, dvostruki sloj. I onda pokupite ove krajeve, dakle, bitno je da je to dovoljno veliko da vam prelaze preko rubova zdjela. Pokupite krajeve i jednostavno iscijedite. Ovo je čak najbrži način. Mislim da ne trebate miješati ono po cijedljike. Jedino što je malo sad onako messy, jer imate prljavu krpu. Krpu je malo ipak teže oprati nego cijedilo. Ali dobro, nije to neki veliki problem. Evo, ovo neko nam je zakipilo. Ja ću sad tu dodati puding. Ono u startu odmah guše, vidite kako se odmah zapravo počne zgušnjavati. Evo, vratit ću još malo na vatru. Dakle, ovaj puding nije sad onako žut kao što bi bio da je s nekim bijelim mlijekom, nego ovako ima ovu lijepu lješnjak boju, a imat će i okus po lješnjaku, tako da će zapravo biti dodatno aromatiziran. Puding od vanilije i lješnjaka. O da, odlično miriše. Ovaj puding naravno možete sad upotrijebiti kao bazu, može za neku kremu, za tortu, za kolač ili ga ovako pojesti kao što ćemo mi učiniti malo kasnije kad se ohladi. Evo vani naše najmlađe dlakavo dijete želi ući. Ali malo će se još strpiti. Evo, puding nam je gotov. I još ću samo spomenuti ekološke probleme vezane uz mlijeko i mliječnu industriju. To je ono što nam naravno mliječna industrija nikad neće priznati i podaci do kojih nećemo baš doći ovako, ako baš ne krenemo istraživati. Dakle, sve te milijarde životinja koje se uzgajaju u mliječnoj industriji naravno troše ogromne količine vode. Zatim troše ogromne količine hrane, odnosno usjeva koje bi se inače mogli koristiti za prehranu ljudi. Znamo koliki je problem glad u svijetu, a s druge strane tovimo tolike životinje tom hranom biljnom kojom bi se mogli prehraniti ljudi. Osim toga, naravno, sve te životinje proizvedu ogromnu količinu, evo, nezamislivo, sad ću se samo podsjetiti, 2,5 milijarde tona izmeta godišnje. 2,5 milijarde tona. Sad zamislite gdje taj sav izmet završava, koliko on zagađuje i tlo i vodu, na kraju sigurno završi u nekakvom vodnom sustavu. A uz izmet, naravno, proizvode se i metan, koji je uz ugljični dioksid glavni zapravo najveći staklenički plin koji jako zagrijava našu zemlju i zbog kojeg imamo sve ove klimatske promjene koje imamo. I znamo svi da smo stvarno doveli smo tu jednu zemlju, jedinu planetu, jedini naš dom koji imamo do ruba propasti. Pitanje je da li smo prešli već zapravo taj rub
ali evo, ja sam nekako optimist, pa se nadam da nismo i da se tu još uvijek da nešto učiniti. Ok, evo, to je to. Ja ću sad još samo, dakle, ovo nam je ovaj ostatak od lješnjakovog mlijeka. Ostatak od kokosovog mlijeka. O, krasno sam ovo sve sad posula po cijeloj kuhinji, ali nema veze. Evo, ovdje ću rastopiti malo kokosovog ulja. Naravno, ako ima nekih pitanja, evo, moj asistent, suprug, će mi pročitati. Koji puding u prahu ste upotrijebili? Iskreno mislim da sam ovaj kupila u metrou neku onu veliko pakiranje kao za ugostitelje. Ali bilo koji, znači nije vam to uopće bitno. Bilo koji puding možete koristiti. Evo, ovo će nam se za čas sad rastopiti. Ova sva mlijeka koje smo napravili, dakle, mogu stajati u hladnjaku pa tako 3, 4, 5 čak dana, ovisno kolika vam je temperatura u hladnjaku. Dakle, ako je baš ono jako hladno, mogu čak i do 5 dana. Ali kažem, ako želite im produžiti trajnost, obavezno ih procijedite. Evo, dodat ću ulje. I opet malo začina. Kardamom. No. Malo anisa. I ovdje ću staviti malo džumbira u prahu. Onda ćemo dobiti jedne fine aromatične kuglice. Naših mlijeka, evo zoveno.
od koje možemo napraviti recimo kuglice. Ili tako neke sitne kolačiće. Ili opet možda ove ostatke možete umiješati u smuti, u kašice, ako mislim ostatke od ovoga što smo procijedili. Pa. U kašice, u smutije, u kreme, u biskvite, recimo u mafine. Odlično je u mafine dodati ovakve neke stvarčice. Evo će se to malo probati. Jako je fino. Najviše se kokos osjeti. Stvarno jako fino. I evo, to nam je to. Mislim da nisam ništa zaboravila, samo da još ribnem na svojem. Na svoj šalabahter. Ako ima još nekih pitanja, sad je trenutak. I još bih iskoristila ovu priliku da vas pozovem da se prijavite na Veganopolis. To je jedan odličan, zapravo na vege izazov, pardon, na stranici www.veganopolis.net. Vege izazov je jedan odličan izazov koji traje 30 dana i u kojem, znači, vi vašom prijavom zapravo ćete dobiti sljedećih 30 dana recepte, savjete, novosti iz svijeta veganstva, dakle razne neke detalje koje možda niste znali. I što je najvažnije, inspiraciju i ideje kako da lakše prijeđete u taj svijet. A ako ste već prešli, opet kažem, dodatna inspiracija, dodatne ideje nikad nikome ne štete, to će vam u svakom slučaju dobro doći. A na stranici Veganopolis također možete i zatražiti pomoć svog vegan buddy-a. Dakle, evo, nekoliko nas, nekoliko mojih kolega, između ostalog i ja, smo vegan buddy, dakle osobe koje pomažu osobama koje su na prijelazu prema veganskoj prehrani, da što lakše zapravo naprave taj prijelaz, da dajemo im ideje, dajemo im savjete, pomažemo im sa svim pitanjima koja možda imaju, ne nužno vezana samo uz prehranu, nego recimo i uz nekakve reakcije okoline, dakle to je isto jedan aspekt koji, o kojem se malo zapravo priča, ali koji je vrlo, vrlo je zapravo težak na početku, jer kada obznanite urbi et orbi da prelazite na veganstvo, to najčešće nailazi na jako velike otpore. I tu ljudi trebaju zapravo dosta pomoći kako bi se s tim izborili i kako bi ostali pri svojoj odluci, znajući da su napravili pravu stvar i za svoje zdravlje i za planetu, a naravno najviše za milijune životinja čije će živote spasiti. Evo, ja bih sad s ovim završila, ako nema nekih pitanja. Ima li nekih pitanja? Nema? Ok. Hvala vam na pažnji, evo, nadam se da vam nije bilo predugo, da vam je bilo zanimljivo, da ste dobili neke nove ideje i vidimo se neki drugi put. Ugodan vam večer i ostatak vikenda. Bog.